Oko 3,5 mjeseca prošlo je od preuzimanja pogona Osječke mljekare Megle, gdje je Belje Plus nastavilo svoju tradiciju proizvodnje mliječnih proizvoda uz nove planove. Sa situacijom se upoznao i župan Osječko-baranjski Ivan Anušić. Zadovoljni smo što je prvenstveno što je Belje preuzelo, što je ova proizvodnja ostala, što je mljekarska proizvodnja i prerada i kooperanti svi ostali, skoro svi, jer naravno u funkciji koji su i bili do sada. Drago nam je da su spašena radna mjesta, da je kooperacija preživjela, da dalje se proizvodi ovdje u Osječkoj mljekari, bivšoj naravno danas u Belju, i da imamo jednu dobru, sretnim završetkom priču. A upravo od preuzimanja mnogo se toga, ističu obilasku, na pozitivno promijenilo. Zato javnost idući tjedan čeka i novi beljski mliječni brend, tradicionalno od 100% hrvatskog mlijeka s naših farmi. Mi smo jedina mljekara u stvari u Hrvatskoj koja ima preko 4000 krava svoje vlastite proizvodnje i koja osigurava preko 35 miliona litara mlijeka samo iz vlastitih. A isto tako naša kompanija iz Fortenova grupe Vupik nam još dodatno proizvodi 12 miliona litara i sa 13 miliona ekstra litara koje dolazi od kooperanata mi na nivou godine imamo preko 58 miliona litara mlijeka. Belje danas ima dvije tvornice mliječnih proizvoda, jednu u Belom Manastiru, drugu u Osijeku, a potrudili su se sačuvati i kooperante, pa ih je danas 249. Ono što je na nama i što želimo dalje razvijati je upravo taj kooperantski odnos i podignuti kvalitetu mlijeka. Nama nije samo važna količina mlijeka, nama isto tako važna jako i kvaliteta mlijeka, količina proteina i mliječne masti, s obzirom na proizvodnje koje imamo i u Belom Manastiru i u Osijeku. U Osijeku imamo 88 ljudi zaposlenih, u Belom Manastiru preko 140 u našoj mljekari. Pozitivni pristup prema problematici Osječke mljekare, koja je praktički digla prašinu u javnosti prije nekoliko mjeseci, bio je ključan korak u stvaranju vrijednosti u smjeru novih proizvoda visoke kvalitete. Što danas imamo ponovno tvrtku koja ima perspektivu, koja ima nove planove, planove koji obuhvaćaju nove pogone, nove investicije. Evo, kao što sam rekao, mi smo kao županija i obavezni dužni na neki način imamo odgovornost doći posjetiti i ponuditi sve ono što Osječko-baranjska županija kao takva može pomoći i biti na raspolaganju tvrtci Belje. Idući korak tvrtke Belje Plus uključivat će investicije uz pomoć EU fondova vrijedne oko 10 milijuna eura.